Prije svega, ponosan sam što stojim ovdje sa vama danas. Sjećam se kao da je juče bilo kad sam kao dijete prvi put došao u zajednicu i jasno rekao da nikad neću izaći na prajek jer mi nije jasno čemu ta šetnja. Sa ponosom govorim da i danas stojim ovdje kao dijete na svom četvrtom prajku. Dijete oštećeno za djetinjstvo samo zbog toga što se razlikovalo od drugih. Danas shvatam težinu ove šetnje i njenih koraka. Ova mi šetnja, ovaj mi Pride vraća djetinjstvo za koje sam uskraćen. Svi vi koji veličate ovaj događaj dajete smisao svim mojim razlikama i pružate ljubav za kojom sam od uvijek žudio. Danas ću šetati rame uz rame sa vama, ne bih li ja pružio isto. Društvo koje nam je nametalo okove i stavljalo nas u svoja četiri zida, svo nasilje koje je prešlo preko naših leđa, svako odbacivanje koje je nas je lomilo dio po dio i svaka suza koja je ikad potekla, učinila je da danas svi zajedno stojimo ovdje i da istom tom društvu, nasilju, odbacivanju i suzama pokažemo ono što pokazujemo i živimo svakog dana, a to je hrabrost! Stojim ovdje da pokažem da me nisu slomili, da ću svakim uzdahom, svakom prvom jutarnjom kafom, ali i svakim korakom sijati u svjetlu svoje borbe, naše borbe! Da jednog dana svaka šetnja postane festival, a svaki korak samo slava svih naših razlika. Da jednog dana boje duge obasjaju cijel svijet i da kad pogledaju svi vide isto što i mi danas, borbu koja je uspjela. I za kraj, hvala vam svima odavde pa do duge, što svojim postojanjem činite ovaj svijet boljim. I svaki sljedeći put kad pomislite da dignete ruke, znajte da svijet nema smisla bez boja, a mi smo svi boje duge.